rasprava o stanju Ministarstva obrazovanja, znanosti, kulture i športa, odnosno evo u školstvu. Navedenu raspravu zahtijevam iz više razloga, a krenut ću kronološki, dakle ovo će potrajati. Jasno je da ministrice danas nema i kada god je nešto bitno, nema je. E sad, kad ja iznesem sve ovdje što imam, mislim da će onda i svima vama postati jasno zašto ministrice nema. Da imamo u potpunosti nekompetentnu osobu na čelu Ministarstva obrazovanja, znanosti, kulture i športa i to nije nikakva tajna. Ja sam na to javno upozoravao sam s ove govornice. Iako ministrica tvrdi da ona ponosa na svoj rad iz komunalnog, ja ipak mislim da je netko treba još bolje obnašati tu funkciju. Dakle, držim da imamo kvalificiranih ljudi u školstvu i žalosti me da ste vi, evo, koji su glasali za ovu vladu, niste bili tragom toga razmišljanja da imamo ipak tih kvalificiranih ljudi u školstvu koji bi tu funkciju puno bolje obnašali. Dakle, istini za volju, ono što sam sve govorio pokazalo se istinitim, evo, koliko je ta osoba na čelu ministarstva, nije prošlo dugo, sve se potvrđuje, svi moji navodi. Dakle, nepotizam i opet nepotizam. Krenut ću općenito, a onda ću krenuti konkretno o problemima. Dakle, ovako, vidio sam u medijima da predsjednik vlade najavljuje digitalizaciju, e-sustave i tako dalje. Moram priznati da nemam ništa protiv, da pače. Međutim, prije te briljantne reforme, ja bih predložio za svim ministarstvima, ako nije problem, natječaje počnite objavljivati na stranicama ministarstava i vlade. Mislim da bi to bilo prvi konkretan potez koji bi puno više pomogao, a digitalizacija, ja se nadam da će doći, mislim da je dobro da dođe. Ali evo, mislim da je dobro da se ti natječaj objave. Zašto? Zato što se, kad se natječaj objavi, on se objavljiva u... Prosto što vas prekidam, ali otišli ste malo do lepo, ne, što se znači, uopće ne priča to što... Molim vas, znači doću, a sad idem do školu, samo malo, ovako, ne platizam, polako. Ne polako. Molim vas, pustite me da razložim svoju točku. Imamo poslovnik, imamo poslovnik, ja krećem na obrazlaganje zašto je problem što nije natječaj objavljen na ministarstvu zašto je problem da se takav natječaj objavi, ovo želim reći. Postoje ljudi koji rade na sezonama i nije im lako ići svaki dan gledati je li natječaj objavljen u dnevnom tisku. Dakle, ti ljudi su završili fakultete, ne rade u struci, a žele se prijaviti na te natječaje. I zašto to govorim? Zato što je sigurno da se ti natječaji javljaju određenim ljudima, odnosno privilegiranim, a ovima koji nisu privilegirani, a očito je da su na sezonama, njima se ne javlja i očito se želi da ti ljudi se ne prijavljaju uopće na natječaje. Dalje. To je vaše mišljenje. Namješten je natječaj u osnovnoj školi Vranić iz Posušja. Već sada je ustaljena praksa da se putem intervjua boduje onako kako nekom želi ili odgovara. Dakle, kandidatkinja se žalila, odbijena je žalba, a stjerali ste ženu u kut da se morala je tužiti kao obični građanin i malo je što je nepotizmom otjerano u Njemačku, nego je nepotizmom ne želite ni vratiti iz Njemačke. Dakle, tužila je i dobila je na sudu. Dalje, osoba radi u osnovnoj školi Vranić i iz vlastitih razloga tražila je premještaj u osnovnu školu Ivana Žurević. Razlozi su bili više nego razumni. Rješenje dotična osoba dobiva kako se ne odobrava premještaj zato što nema upražnjenog mjesta za učiteljicu razredne nastave u školi Ivana Žurević 19.7.2023. Da bi 2.8. ista ta škola raspisala natječaj za učiteljicu razredne nastave i gdje se jasno navodi da ima upražnjeno mjesto. Što se dogodilo u roku od manje od 2 tjedna? Dakle, otvorilo se jedno radno mjesto. Koliko znam, ovaj natječaj je poništen i kad ste vidjeli da to ne može proći, onda ste jednostavno morali tako reagirati.
I za kraj, imam još jedan očit primjer nepotističkog uhljebljavanja vladajuće stranke prema prekog poslušnog izvršnika. U ovom slučaju ministrice Perić, koja je očito na mjesto i postavljena kako bi izvršavala upravo ono što se od nje i traži. Dakle, pokušat ću biti jasan. Osnovna škola je u sudski registar upisana kao ustanova, a članak 40 zakona ustanova kaže kako se ravnatelj bira prema zakonu ministarskim vladinim i drugim imenovanjima u županiji Zapadno Hercegovačkoj. I umjesto da ravnatelja osnovne škole Ivan Žuranić Posušje raspiše natječaj prema navedenom zakonu, ne. Natječaj se raspisiva prema zakonu o odgoju i obrazovanju. Pazite. A razlog je jednostavan. Zakon o odgoju i obrazovanju ima uvjete, ali nema kriterije. Dakle, zašto je se ovo uradilo? Kako bi se kriteriji izbjegli, kako bi se predsjednik mladeži Zapadno-Hercegovačke županije vladajuće stranke mogao imenovati na to mjesto. Jer shvaćate da se izbjegne kriterij, netko je izbjegao kriterij na koji način što je pogrešan zakon, preko pogrešnog zakona raspisao natječaj. I vi meni hoćete sad reći da to nisu problemi u školstvu. O to vi meni gledate, što ćem problem. Vi mi ne date da govorite, vi mi želite ukinuti ovu točku da ne mogu ni obrazložiti. Ja ne znam, vi govorite, ali ja govorim o problemima u školstvu i molim vas da mi više ne docirate na onaj način. Malo što ste mi docirali. Vi ste otišli široko, vi ste otišli široko, ja govorim o problemima u školstvu. Dakle, ovako, ovo su očiti ljudi, moji primjeri nepotizma, koji se događa, kako vidite, stalno. Ja sam naveo tri primjera. I ja samo, jednostavno, što se događa u tom resoru, ja moram upozoriti nekoga. Očito da moja dosadašnja upozorenja ministrici ne vrijede. Ja molim vas, predsjedniče vlade, imate ovlasti, pokrenite smjenu ministrice obrazovanja zato što je nepotistički, prekršila je zakon, nepotistički zapošljava, nažalost, ljude iz vladajuće stranke, ili slučajno ili namjerno, ne znam. Mislim da u našem sustavu imamo dovoljno kvalificirani, obrazovani, kvalitetni ljudi u školstvu i da nam ne trebaju ljudi s komunalnog. Zahvaljujem.